Zahvaljujem, poštovane dame i gospodo. Dozvolite mi da uvodno kažem vezano za posjet Norveškoj. U organizaciji turističke zajednice Primorsko-goranske županije i Hrvatskog veleposlanstva i veleposlanika Marušića imali smo mogućnost predstavljanja klastera zdravstvenog turizma na norveškom tržištu i imali vrlo uspješnu prezentaciju pred stvarno brojnom ekipom norveških, prije svega osiguravatelja, udruga i tako dalje, zdravstvenih firmi, i naša ponuda je stvarno respektabilna, što su, vidim, i prepoznali ljudi iz Norveške, jer poslije smo imali workshop gdje su ciljano razgovarali sa našom delegacijom koju su činili i ljudi iz Terme Selce i talasoterapija, medika i tako dalje, mnogi članovi klastera zdravstvenog turizma. Tako da, kako još usput ove godine je i riješena poveznica avionske linije ljetne Oslo-Krk direktno, vjerujemo da će biti i više efekta u smislu promocije zdravstvenog turizma i uopće turizma Kvarnera na skandinavskom tržištu. Nastavno na turizam, kada sam već oko turizma, imali smo na kolegiju prošli tjedan i dogovor oko otvaranja muzeja Apoksiomena, koji će se dogoditi ovaj tjedan, čini mi se u subotu, i zajednički sa gradom Lošinjom ćemo pomoći tu veliku manifestaciju, zapravo dovršenja doma Apoksiomena sa 50.000 kuna od strane županije, kako bi to bio događaj koji će ostati i zapamćen, i ne samo poslije biti u turističkoj ponudi same Primorsko-goranske županije. Dodatno, bilo je rasporeda sredstava proračuna za mnoge djelatnosti kojima će poslije kolegice reći. Ja ću spomenuti raspored oko 750.000 kuna za 47 udruga civilnog društva, gdje smo zapravo javnim natječajem riješili programe rada primjerice udruga iz antifašističke borbe, znači Saveza žičkih boraca, svih udruga Domovinskog rata, udruga umirovljenika, raznih hobističkih, zaštitarskih, što se okoliša tiše i tako dalje. U grubo mogu reći da su gro novca ide zapravo Saveza žičkih boraca županije i ponekih lokalnih organizacija, negdje oko 130.000 kuna, toliko ide raznim udrugama Domovinskog rata, i oko 250.000 kuna ide Matici umirovljenika Primorsko-goranske županije, s kojom surađujemo na čitavom nizu programa za generaciju treće životne dobi. Ukupno je odobreno 47, rekao, programa. Evo, s moje strane uvodno toliko. Zahvaljujem. Poštovane dame i gospodo, dakle, na tragu, odnosno na nastavku vezano za turizam, proteklog tjedna, dakle, izvršen je raspored sredstava koje smo imali osigurani proračunom za kapitalne projekte u turizmu u okviru programa unapređenja turizma. Radi se o 700.000 kuna koja su bila osigurana proračunom i koja su usmjerena gradovima i općinama koji su kandidirali svoje kapitalne projekte vezano za turizam. Raspisan je bio javni poziv tijekom veljače na koji se prijavilo ukupno 26 gradova i općina sa svojim zahtjevima, odnosno svojim prijedlozima kapitalnih projekata za sufinanciranje. U tom smislu formirano je posebno povjerenstvo koje je izvršilo odabir tih projekata, pri čemu se najviše uzelo u obzir, odnosno u kriteriji za vrednovanje uzelo u obzir odabir onih projekata koji pridonose unapređenju javne turističke infrastrukture, valorizaciji prirodnih ljepota, valorizaciji kulturnih sadržaja i valorizaciji arhitekture, unapređenju, dakle, okoliša, te ostali sadržajima kojima se izgrađuje pozitivan i atraktivan identitet županije. Dodatno su se vrednovali oni projekti koji su iznašli još i dodatne izvore sufinanciranja, dakle, strane fondova, ministarstva, ili su već sufinancirani pa su u provedbi.
kvaliteta njihovih projekata u smislu jasno definiranih ciljeva, pokazatelja uspješnosti i slično, kao i dosadašnje zapravo iskustvo i uspjesi u provođenju sličnih projekata. Iz svega toga, znači od svih tih 26 projekata, ukupno je odabrano njih 9 koji su predloženi županu za da se donese odluka o njihovom sufinanciranju i to su redom sljedeći. Za uređenje javne turističke infrastrukture na obalnoj šetnici od autokampa Kovačine do turističkog naselja Gavaz na Cresu predlaže se dodijeliti, odnosno predloženo je dodijeliti 100.000 kuna. Za oplemenjivanje prostora izradom murala, radi se o oslikavanju zidova na ulazu u grad Čabar, 80.000 kuna. Za sufinanciranje vježbališta na otvorenom kupalištu Dražica u gradu Krku, 80.000 kuna. Za početak, odnosno za uređenje prve faze šetnice u Kamačniku, 100.000 kuna u gradu Vrbovskom. Također, rekonstrukcija krovišta poznate kuće Delač u Brod-Moravicama, 70.000 kuna. Nadalje, u općini Lokve za uređenje sankališta Špičunak jezero, znači gdje se inače održavaju te sankaške trke, 100.000 kuna. Općina Loran za projekt Lungo Fitness također 60.000 kuna. A za uređenje turističko-informativnog centra općine Matulji u Matuljima 40.000 kuna i još je predviđeno obnova mostova i staza izletišta Zeleni vir 70.000 kuna. Dakle, nekako se nastojalo upravo usmjeriti sredstva u one projekte koji su konkretni, koji su vidljivi i možda pretežito malo više u Gorskom Kotaru s obzirom na područje kao posebno interesa za našu županiju. Evo, još bih samo rekla da je u najavi, odnosno u pripremi i javni poziv za sufinanciranje programa i sadržaja vezano za selektivne oblike turizma koji će biti usmjereni prvenstveno za turističke zajednice, za sufinanciranje određenih manifestacija i događanja, a također je već ranije potpisani sporazum sa turističkom zajednicom o sufinanciranju programa, njezinih programa rada od 200.000 kuna. Tako da je to sve zajedno jedan... Nije još raspisan, on je u pripremi. Biti će objavljen sada narednih dana, ali je namijenjen turističkim zajednicama. Tako da je to sve zajedno zapravo jedna naša podrška u smislu pripreme turističke sezone i bogatije ponude. Zahvaljujem. Možete spomenuti i ovaj europski projekat koji danas imamo završnu konferenciju. Da, također. Da. Danas imamo završnu konferenciju u okviru projekta Mala barka, koji se realizira u okviru IPA programa prekogranične suradnje Slovenija Hrvatska 2007-2013. To je zapravo projekat kojim se valorizira pomorska, ribarska i brodograditeljska baština ovoga kraja sjevernog Jadrana. Radili smo je kao vodeći partner u suradnji sa turističkom zajednicom Kvarnera te turističkom zajednicom općine Izola i općinom Izola. Pa u 12 sati imamo upravo tu završnu konferenciju. Isto se tako pozvani. Hvala. Dobro vam jutro, novinarke i novinari. Evo, nekoliko tema iz odjela za odgoj i obrazovanje. Znači, kako privodimo već nekako kraju ovu školsku godinu, počele su pripreme za novu školsku godinu. Mi smo završili postupak planiranja Primorsko-goranske županije za upis u prve razrede srednjih škola. Održali smo sastanke sa ravnateljima, sa Zavodom za zapošljavanje, sa Obrtničkom i Gospodarskom komorom i naš prijedlog upisa dostavili ministarstvu. Ministarstvo je sada na potezu u smislu odobravanja programa. Mi smo za ovu novu školsku godinu planirali upis za 2928 novih učenika u prve razrede srednjih škola u 125 razrednih odjela, naravno u 30 srednjih škola kojima je Županija Primorsko-goranska osnivač. Planirali smo 88 obrazovnih programa i to prema sljedećoj distribuciji. 5 gimnazijskih programa, 39 strukovnih programa, 4-godišnjih i 1 5-godišnji. U 5 gimnazijskih programa planirali smo 725 učenika ili 25%. U strukovni 4-godišnji i 1 5-godišnji planirali smo 1393 učenika, odnosno 47%.
u 36 strukovnih obrtničkih programa trogodišnjih i dvogodišnjih planirali smo 692 učenika ili 24%. Tri umjetnička programa planirali smo 92 učenika ili 3%. I u pet programa učenika sa teškoćama u razvoju planirali smo 26 učenika ili 1%. Učenike škole koje obrazuju učenike u teškoćama su Ekonomska škola, Graditeljska škola za industriju i obrt i Srednja škola Ambroza Haračića na Malom Lošinju, s time što Ekonomska škola ima jedina četverogodišnji program, ovi ostali su trogodišnji programi. Kakva je, evo samo čisto za usporedbu, kakva je popunjenost ove školske godine? Bila je 91%, 95% su popunjeni gimnazijski programi, 96% četverogodišnji, petogodišnji strukovni, 79% trogodišnji, dvogodišnji, 84% umjetnički programi i 24% programi sa teškoćama u razvoju. To znači to je stanje koje je upravo sada. Evo toliko, znači mi smo svoje odradili, ministarstvo je sada na potezu u smislu odobravanja programa, realizacije u stvari svih naših zahtjeva koje smo dostavili. Što se tiče nekih programa, tu većih odstupanja nema od ove školske godine. Dodatnu suglasnost za tehničara za mehanotroniku je dobila Srednja škola u Moravicama. Evo, to je dio koji se odnosi na upise. Mi čekamo, znači, kada će ministarstvo nam odobriti sve programe. To će biti najčešće tijekom petog mjeseca i vrlo brzo će početi prijave za upis u prvi razred srednje škole u školskoj godini 2016-2017. Što se tiče maturijade, znate već da organiziramo je treću godinu za redom, ali drugu godinu za redom ona ima humanitarni karakter. Zajedno sa Crvenim križom svi punoljetni maturanti će darivati krv. Već su odaslani svi dopisi pripreme za taj događaj i isto tako u dogovoru sa socijalnom samoposlugom maturanti će prikupljati namirnice za potrebe socijalno ugroženih građana. Evo, znači ponovo humanitarno i na taj način maturanti hoće dati doprinos široj zajednici. Evo, toliko. Kakav koncept? Ništa. Samo humanitarno. Tijekom petog mjeseca, ne možemo reći točno kada. Mi uvijek prijavljamo nešto više mjesta nego u stvari što je ukupno osmaša, ali konačno će ministarstvo odlučiti. Koliko je ovih 2900? Koliko je više nego lani? Manje je nego lani za 70 mjesta. Znači, Primorsko-goranska županija je materijalu započela objavom godišnjaka maturanta. Da. Ja bih samo zamolila pročan gospođa Rauta da samo ponovi ovo koji su bili kriteriji kod dodjele sredstava za ove kapitalne. Na mikrofon možete. Znači, sufinancirali su se oni projekti koji su doprinijeli ostvarivanju ciljeva razvoja turizma. To su ujedno bili kriteriji za vrednovanje i ocjenjivanje. Znači, unapređenje javne turističke infrastrukture, turistička valorizacija prirodnih ljepota, događaje, atrakcije, tematski parkovi, ovdje smo imali zeleni vir, znači turistička valorizacija kulturnih sadržaja i povećanje njihove turističke atraktivnosti, turistička valorizacija jedinstvene autohtone arhitekture, unapređenje urbane okoline, znači tu smo imali onu kuću Delač i ostali sadržaji koji su tu još doprinose atraktivnijem identitetu županije i unapređenju zapravo javne turističke infrastrukture, to je naglasak. Evo, mogu dodati, s obzirom da se ova sredstva županije oprihoduje
to su namjenska sredstva koja se usmjeravaju upravo u poboljšanje turističke infrastrukture, znači ti dodatni nekakvi vidljivi sadržaji. A dodatno su se još vrednovali kao kriterije oni projekti koji su već prijavljeni ili su već financirani iz nekih dodatnih izvora sufinanciranja, tipa Ministarstva turizma. Konkretno mislim da je ovaj projekt za Krk vježbalište također poduprijeti od strane Ministarstva turizma. Naravno, kvaliteta prijave samog projekta, jasnoća, definiran opis aktivnosti, popis korisnika i slično, i kvaliteta dosadašnjih rada prijavitelja, odnosno njihovo iskustvo i uspjesi u provođenju sličnih projekata i dosadašnje suradnje sa županijom. Evo, to je za muzej Apoksiomena 50.000 ide za feštu za otvaranje, a samo muzej, samo specifika na brojke. Ranijih godina smo nešto sufinancirali u samoj pripremi, ali moram točno pogledati sada. Muzej je financirala većinom država, mi smo negdje također financirali tada projektnu dokumentaciju. Nešto malo oko uređenja, mislim da se radi reda veličina možda negdje do miliona, ali moram vam to izvući sad. To je bilo proteklih godina, to se radi već par godina. Evo samo ako mogu ja prije toga. Evo, Ermina me podsjetila, znači, na maturijadu. Mi smo već taj projekt započeli objavom u Novom listu godišnjaka maturanata, jer je maturijadu zajednički odrađujemo odjel za odgoj i obrazovanje i odjel za odnose sa javnošću i protokol. To promovirano sam odjel. Ali imamo još jednu službu. Ali imamo još jedno iznenaženje vezano za naše buduće srednjoškolce. Što mogu reći? Pa možda, ja bih najavila. Evo, to je nešto zapravo novo i nadamo se da će biti uspješno. Dobro, što ni ja ne znam. Znači, zajedno sa srednjim školama pokušat ćemo da to budu sve srednje škole Primorsko-goranske županije krajem petog mjeseca. 25.5. Organizirat ćemo na Korzu predstavljanje svih srednjih škola. Znači, pod motom Kamo dalje. Nisam prema da mislim. Župane, imali ste jako političko pitanje. Samo da malo komentirate sastav glavnog odbora činjenica da je Riječanka Roman Mirković zabrana na čelo. I još, da li očekujete sada kad počne formiranje savjeta novi, koji su te da budete angažirani? Čestitam Romani Jerković na izboru za predsjednicu glavnog odbora. Mislim da se radi o osobi koja ispunjava sve kriterije, ima potrebne reference i političke i, rekao bih, i stručne. Također mislim da je to priznanje SDP-u Rijeke i Primorsko-goranske županije na doprinosu razvoju socijaldemokracije u Hrvatskoj. Što se tiče savjeta, o tom potom. Kad budu, ako budu, koji budu, kakvi budu, tko bude, tko me bude pitao, što bi bilo potrebno i tako dalje. Ja sam na raspolaganju doprinijeti razvoju daljem socijaldemokracije u Hrvatskoj. Vidimo se dakle podne na Maloj Barci, a onda tijekom tjedna ima još nekoliko događanja. Sutra je recimo prezentacija novih vozila Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, pa će biti raspoređena po domu na hitnoj po cijeloj županiji. A ovaj tjedan imamo i tematsku sjednicu županijske skupštine, ali o tom potom. Evo, hvala. Da, da će.